15. Šopovi dani na Plivi u čast velikog pjesnika Nikole Šopa bit će održani od 3. do 31. listopada. Dakle, cijeli mjesec bit će upriličeno niz kulturnih manifestacija koje trebaju podsjetiti na jednog od najvećih hrvatskih i bosansko-hercegovačkih pjesnika. Svečani gost Šopovih dana na Plivi ove godine je istaknuta hrvatska spisateljica Sanja Pilić. Evo, mnogi je poznaju, jedna je zaista od najpoznatijih uopće književnica današnjice, 28 objavljenih knjiga, obavezna je njena literatura u osnovnim i srednjim školama i u Hrvatskoj i ovdje u Bosni kod nas, tako da sigurno će biti zadovoljstvo Jajčanima da se druže upravo s njom. Biće održan i okrugli stol o Nikoli Šopu. Profesor dr. Dejan Slavić će doći iz Zagreba na temu Isus u ranim Šopovim pjesmama i na taj način ćemo također odati počast ovom istaknutom književniku, bosansko-hercegovačkom Hrvatu prije svega. Također organizirat će se natjecanje u literarnim radovima, natjecanje u čitanju, natjecanje u poznavanju lika i djela Nikole Šopa. Šopovi dani u Zagrebu, Šopovi dani u Banja Luci, Šopovi dani u Sarajevu su zapravo vrhunac i završetak manifestacije kada će se evo lik i djelo Nikole Šopa predstaviti u tim mjestima i zaista ćemo pokušati predstaviti da je Nikola Šop bio i ostao jedan od najznačajnijih književnika 20. stoljeća. Održavanje manifestacije Šopovi dani na Plivi pridonijela je ponovnom otkrivanju veličine pjesnika Nikole Šopa, bez sumnje. Vrlo često ćete i u medijima pronaći da je Nikola Šop dosta cijenjeniji izvan Bosne i Hercegovine i Hrvatske nego kod nas. S pravom, on je u Italiji obožavan. I ovdje ja se nadam da Šopovi dani daju značajan doprinos prije svega u Jajcu pa i u Bosni i Hercegovini, da svake godine posjećamo na veličinu Nikole Šopa, na njegovu umijeće i jednostavnost, skromnost u pisanju, a tako divne pjesme nam je ostavio kao jako vrijednu baštinu. I kažem, i Šopovi dani su prije par godina proglašeni jednim od 10 najznačajnijih književnih manifestacija u Bosni i Hercegovini i s tim smo sigurno doprinijeli da lik i djelo Šopa živi danas dan. Ono što je najvažnije ovdje u Jajcu, treba pomoć evo na ovoj bisti Šopovoj, kako se ova paučina malo nahvatala na njegovo oko. Šopovi dani kulture su zapravo toliko važni, pa povremeno, barem jednom godišnje, skidati tu paučinu koja još uvijek, nažalost, obavija lik i djelo Nikole Šopa.